Pozdrav svima, evo pripremio sam vam jedan trening izazov koji se sastoji od 5 vježbi za koje vam treba samo ovaj dodatni traka i jedna žrtva naravno, partner ili partnerica s kojom ćete izvojiti vježbu. Trening se sastoji od 5 vježbi, prva vježba je pljeskanje iz stava sklek, druga vježba je skater squat sa pridržavanjem jedno drugog za ruku, treća vježba je vestanje iz klečeg položaja, četvrta vježba je monster walk, isto sa trakom svaki na svoju stranu. Znači to sve radimo po 5 ponavljanja i peta vježba je 20 jumping jackova. Cilj je završiti što prije 5 krugova, naravno uz ovaj kvalitetnu formu. Tako da svakako isprobajte trening, zapišite koliko vam je vremena trebalo da završite svih 5 krugova, tako da se možete usporediti sa ostalim ovaj, komentarima, nadamo se da će ih biti što više. Tagirajte druge prijatelje, prijateljice i podijelite izazov, izazovite ih da oni isprobaju trening pa da se možete uspoređivati i stavite u komentarima da vidimo u kakvoj ste formi. Sada ćemo demonstrirati kako bi trebalo izgledati taj jedan krug, a nakon toga imate još 4 etapa. I čim vidite ovaj video, ovo možete isprobati, sve što vam treba je lačna traka i 2 metra kvadratna prostora. Ok, idemo. Sretno! I vam pokazati. Ok, to je bilo to. Sretno, javite rezultate i vidimo se na sljedećem izazovu. Trening Ćao se svima. Zove za koljime nježne. Evo, među nama.